Zakon o nacionalnoj naknadi za starije osobe donesen je 2020. godine, a njime je u hrvatski pravni sustav uveden novi institut koji predstavlja novčano davanje za starije osobe koje imaju navršenih 65 godina života i nisu ostvarile mirovinu na temelju prethodnog rada isplaćenih mirovinskih doprinosa odnosno nisu osigurale prihode za starost u okviru mirovinskog sustava. Zakon je također propisao da će ministarstvo nadležno za mirovinski sustav u roku od 2 godine od dana stupanja na snagu ovog zakona provesti naknadnu procjenu njegovog učinka, što je i učinilo. Procjene su pokazale da primjena zakona u ovom kratkoročnom razdoblju nije rezultirala približnim brojem korisnika koji su ostvarili pravo na nacionalnu naknadu u odnosu na predviđeni broj korisnika prilikom donošenja zakona. Stoga je dodatno razmotreni uvjeti za ostvarivanje prava, što najiskrenije pohvaljujem. Slažem se s činjenicom i mislim da je potreba ublažavanja uvjeta prebivališta, povećanja prihodovnog cenzusa svakako opravdana, budući da su to bili najčešći razlozi za odbijanje zahtjeva za ostvarivanje prava na nacionalnu naknadu. Predložene izmjene i dopune zakona trebale bi pridonijeti ublažavanju pojedinih uvjeta za ostvarivanje prava, smanjenje uvjeta duljine trajanja prebivališta i povećanje prihodovnog cenzusa, mogućnost ostvarivanja prava na nacionalnu naknadu u slučajevima kada je pokrenut postupak za raskid, utvrđenje ništavnosti ili poništenje ugovora o doživotnom uzdržavanju, odnosno ugovora o dosmrtnom uzdržavanju. Pozdravljam podizanje iznosa nacionalne naknade te omogućavanje da se isplata nacionalne naknade vrši na adresu korisnika putem pošte, na zahtjev naravno korisnika. Naime, s obzirom na to da je prosječna starost korisnika nacionalne naknade 73 godine i da se u većoj mjeri radi o stanovnicima ruralnih područja kojima je zbog siromaštva otežan pristup poslovnicama banaka i bankomatima, a poneki korisnici ni nemaju otvoreni račun u banci, ovakvo rješenje svakako je opravdano. Očekujem da će ublažavanjem ovih uvjeta nacionalna naknada postati dostupnija ciljanoj populaciji, što bi ujedno trebalo rezultirati povećanjem broja korisnika. Isplata nacionalne naknade započela je dakle 1. siječnja 2021. sa iznosom od 106,18 eura, odnosno 800 kuna, a od 1. siječnja 2023. iznosi 120,71 eur, u skladu sa stopom promjene indeksa potrošačkih cijena iz prethodne godine. Zakonom se također rješava pitanje nepripadne isplate, horizontalno usklađivanje sa Zakonom o kaznenom postupku i Zakonom o socijalnoj skrbi. Izričito se propisuje dužnost vraćanja nacionalne naknade isplaćene nakon smrti korisnika od nasljednika korisnika nacionalne naknade, odnosno od strane banke po nalogu zavoda. Za provedbu zakona predviđeno je povećanje rashoda u državnom proračunu u odnosu na važeći zakon za 13,7 milijuna eura za 2024., 15,9 za 2025., 16,1 milijun eura za 2026. Potrebna sredstva za provedbu predloženog zakona osigurat će se unutar limita koje će Vlada Republike Hrvatske utvrditi u proračunskom okviru za naredno trogodišnje razdoblje unutar razdjela 086 Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, glava 20 Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Kada se uzme u obzir povećani iznos osnovnice zajamčene minimalne naknade i prosječni iznos najniže mirovine za mjesec veljaču 2023. godine,
Vidljivo je da će iznos nacionalne naknade ne može smatrati dostatnim za zadovoljavanje osnovnih životnih potreba, te je bilo potrebno povećati iznos nacionalne naknade. Prema statističkim podacima koje vodi zavod, u ožujku 23. isplata u travnju, evidentirano je 6592 korisnika nacionalne naknade. Od ukupnog broja korisnika nacionalne naknade, žene čine većinu 4261, odnosno 64,64%, a muškarci 2331, odnosno 25,36%. Prosječna dob korisnika je 73 godine. Također, prema regionalnoj pripadnosti utvrđen je najveći broj korisnika na području grada Zagreba i Zagrebačke županije 1172, Osječko-baranjske 556, Splitsko-dalmatinske 516, te Vukovarsko-srijemske 515, dok je najmanji broj korisnika u području Ličko-senjske 85, Međimurske 116, te Dubrovačko-neretvanske 138. E sad, može se promatrati, znači komparirati ove tri županije i mislim da su razlozi ovakvog malog broja primatelja sasvim različiti i da imamo veliki problem sa Ličko-senjskom županijom i tu bi se doslovce trebalo napraviti neki terenski rad kako bi se te korisnike, odnosno najčešće korisnike, obavijestilo na njihova prava koje imaju. Od početka primjene zakona 31. ožujka 23. ukupno je podneseno, znači sve skupa, 14.486 zahtjeva na temelju kojih su ukupno 7.657 osoba ostvarila pravo na nacionalnu naknadu. Iz navedenog podatka proizlazi kako je relativno mali postotak pozitivno riješenih zahtjeva, svega oko 53%, te su stoga posebno analizirani razlozi zbog kojih gotovo 47% osoba koje su podnijeli zahtjev nisu ostvarili pravo na nacionalnu naknadu. Najčešći razlog odbijanja od tih 47%, 53% je, dakle, bio je problem u cenzusu, odnosno okolnost da prihodi podnositelja ili njihovih članova kućanstva premašuju propisani iznos utvrđen u visini nacionalne naknade po članu obitelji. Osim tog razloga, 15% zahtjeva je odbijeno zbog neispunjavanja uvjeta prebirališta, i to je sad promijenjeno, potom zbog korištenja zajamčene minimalne naknade više od 11%, te nenavršene starosne dobi od 65 godina gotovo 10%. To se nije mijenjalo. Ovo usklađivanje vjerujem da će ići u korist većeg broja potrebitih starijih građana i nadam se, s obzirom na to da je ovo dobar prijedlog izmjena i dopuna zakona, da će klub Socijaldemokrata podržati ove izmjene.